Cool Festival, festival progresivne kulture. Što je to moderni konzervativizam, govore dr. Luka Popov i magistar Hrvoje Serdarušić. U sljedeća tri dana u Zagrebu se održava Cool Fest, festival progresivne kulture. Događaj je inicira organizacija Vigilare, čije članove pozdravljam u studiju 4. S nama su dr. Luka Popov, fizičar i bloger, i magistar Hrvoje Serdarušić, također magistar ekonomije i bloger. Oba dve pišete ekonomske blogove. Aha. I članovi ste dakle, udruge Vigilare i organizaciji ste ovih događanja. Evo, prva kontroverza, bar meni na prvi pogled, festival progresivne kulture, a Vigilare kao jedna konzervativna udruga, organizacija. Kako progresivna kultura u organizaciji jedne konzervativne udruge? Pa kad razmislite, to je u stvari zdravorazumski. Naime, mi smo udruga koja u svom punom nazivu ima riječ da se zalažemo za tradicionalne, tradicijske vrijednosti. Ako govorimo o tradiciji, to su znači provjerene stvari. Ljudi ne vole neizvjesnost, nego vole ono što je izvjesno, što je poznat ishod u smislu kulture života, u smislu organizacije društva i privređivanja. Mi se zalažemo za provjerene dobre stvari koje su na zapadu stoljećima poznate. U tom smislu mislim da se može reći da je to progresivno, jer vidimo zapad vodi, takav način života vodi progresu. Drugim riječima, tradicionalne vrijednosti vode progresu. Tako je. Aha, to je ovako zanimljivo. Tema ekonomskih sloboda je tema sutrašnjeg panela. U čemu je problem hrvatskog gospodarstva koje nikako da se snađe u tim okolnostima slobodnog tržišta? Da, pa evo, koje je evo jedna zapadnjačka tradicija. Pa ja bih rekao da kod nas slobodno tržište nije zapravo nikad zaživjelo. Kod nas postoji ta jedna paradigma, jedna nada u nekakvu državu blagostanja koja se ne temelji na principima slobodno tržišta, na principima kapitalizma i dakle, ne postoji natjecateljsko tržište i ne postoji, najgore što ne postoji paradigma koja bi se suočila sa stvarnošću, a tržišno gospodarstvo je stvarnost koja vidimo, dakle, to je u zapadnim zemljama nekakav mainstream, jel? Kod nas još uvijek to kontraverza, kod nas još uvijek postoje rasprave da li tržišno gospodarstvo ili plansko gospodarstvo. Dakle, poduzetnici su stigmatizirani i postoji očekivanje, dakle, pri prosječnog građana i naroda da država treba rješavati probleme, da država treba pokrenuti ekonomiju i tako dalje. Da, u tom smislu je važno za reći možda da usporedimo bivše istočne zemlje s Hrvatskom. Mi smo živjeli u relativno boljem sustavu koji je imao, bolje smo živjeli recimo nego naši istočni susjedi u smislu ovo što se danas zove istočna nekakva srednja istočna Europa. Ali to je razlog zato što smo mi živjeli kao u tampon zoni jer je Zapad financirao bivšu Jugoslaviju. Tako da propašću socijalizma, odnosno padom Berlinskog zida, zemlje koje su se, oni su se suočile sa realnošću, da jednostavno taj sustav koji su oni imali je loš. Oni su morali iz temelja mijenjati. Mi nismo imali tako lošu situaciju i zato naši ljudi vole govoriti kako je nekad bilo bolje. Ali u stvari to nije realno jer mi smo živjeli, jednostavno rečeno, na kreditima. Sada moramo to vratiti, mi se moramo reformirati, to će donijeti koristi dugoročne svima nama, a pogotovo našoj djeci. Pojedinci pa i narodi se teško rješavaju loših navika. Evo, živjeli smo na kreditima nekad, živimo na kreditima i danas i zapravo neefikasni smo, ne znamo se sami za sebe boriti. Kako bi na neki način cijeli narod i građani zapravo prihvatili odgovornost, prihvatili poduzetništvo? Da, pa mislim da tu treba raditi, dakle, na nekom osnovnom i obrazovanju ljudi. Dakle, recimo, zanimljivo je da prosječni građanin kod nas ne razmišlja recimo o bruto plaći. Dakle, vi kad razmišljate o plaći, razmišlja sve o neto plaći. Kod nas stvari kao što su zdravstvo, kao što su obrazovanje, školstvo općenito, doživljava se kao da je nešto besplatno. Iako mi to jako puno plaćamo, kad pogledate to u proračunu, nije stavka od 0 kuna. Dakle, to je za naš novac koji smo zaradili. To je naš novac. Dakle, čak kad gledate jednostavno taj način razmišljanja i u Hrvatskoj je još uvijek da su te stvari doslovno besplatne, da stvari padaju s neba. Dakle, tu jednostavno treba shvatiti da sloboda povlači odgovornosti. U Hrvatskoj ja moram reći da tržišnih sloboda
jako, jako loša situacija po pitanju uopće postojanja tržišne slobode, a samim time se pojedincima ne dozvoljava da budu odgovorni, da budu kreativni. Kako komentirate, recimo, kao udruga, stalni antagonizam vlade, poslodavaca, poslodavci se stalno žale da su uvjeti poslovanja nikakve. Evo, na festivalu ćete razgovarati i o povratničkim iskustvima, odnosno doing business u Hrvatskoj, odnosno u Kanadi. Uh-huh. Sad smo svjedoci egzodusa u Kanadu. Da. Očigledno je lakše biznis raditi u Kanadi. Pa evo, ljudi traže svoje mjesto pod suncem. Ja bih rekao da ovim što mi predlažemo, za što se mi zalažemo, Hrvatska sigurno može bolje i može modernije. Mislim, mi se trebamo riješiti tog mentaliteta koji se najbolje možda crtava u tome, to čujemo često, proračun je zadan ili većina proračuna je zadana. Proračun bi trebao biti motor razvoja Hrvatske, znači njegovog progresa o čemu mi govorimo na ovom festivalu, a ne da je on zadan. U tom smislu, recimo, konkretno govori se o pitanju javne uprave. Mi namjerno ne želimo koristiti vlast, nego javna uprava. Ona može biti bolje organizirana na način da se prihvati taj jedan princip kao modernog trgovačkog društva, gdje onda zaposlenici u javnoj upravi, koje se nepravedno stigmatizira, da su nesposobni, da su neradišni, što nije točno, nego treba te ljudima pružiti mogućnost da se natječu, da pokažu svoje mogućnosti. Ja sam uvjeren da kada bi ljudi imali prilike pokazati svoje rezultate, da bi se i trudili. Jednostavno, od 10 ljudi sigurno bi četvoro njih, petero, pokazalo ovako, oni nisu stimulirani. Nisu Finci bolji od nas. Nemaju oni bolje gene ili neka bolja krvna zrnca. Možda je sustav bolje uređeniji. Jednostavno da, zato što sustav omogućuje da količina korupcije u sustavu bude velika. A kad ima veliki kolač koji se može raspodijeliti, onda naravno da je mogućnost i vjerojatnost je veća. A kada vi imate, kada je država ograničena u rashodima, kada mi smo svi zainteresirani, mi smo svi obrazovani, što danas nažalost nije slučaj u Hrvatskoj, mi ćemo doći do toga, naravno to je proces, da je naše društvo bolje organizirano, da država zaista onda služi nama stanovnicima koji ovdje živimo. U udruzi Vigilare se zalažete za ideje koje crkva promiče u svom socijalnom nauku. Koje su to ključne odrednice crkvenog socijalnog nauka? Ako govorimo, dakle to je jako široka tema, ali ako govorimo o ekonomiji, onda bi to bile, dakle, tri stvari. Prva bi stvar bila nepovredivost privatnog vlasništva. Druga stvar bi bila načelo supsidijarnosti. To je jedno vrlo, vrlo važno načelo. Što to znači? To znači da se odluke moraju donositi na najnižoj mogućoj razini što je moguće. Dakle, najniža supsidijarna jedinica je pojedinac. To znači da ja kao pojedinac, meni mora biti dozvoljeno da ja donosim što više, što je moguće više, dakle, uzevši obzir javno dobro, odluka za mene. Uh-huh. Recimo, a ne da država određuje. Tako je, i to automatski znači manje poreze. Zato što vi, kad pogledate javnu potrošnju u EU i u Hrvatskoj pogotovo, ukupni broj poreza, dakle, koji vi izdajete, više od 50%. To znači da država donosi više od 50% ekonomskih odluka za mene. Jel? Dakle, načelo supsidijarnosti kaže ne, idemo najviše dati prostora pojedincu, pa ono što ne može pojedinac ide na općinu, dakle da bude lokalna, jaka lokalna samouprava, i tek ono što ne može općina, a to je vrlo malo, to je dakle vojska, policija, sudstvo, vrlo malo stvari, to će biti na država. A mi imamo drugačije, mi imamo up to down, dakle država najviše, pa onda ono malo što ostane općina i pojedincu, dakle na kraju možete zapravo vrlo malo ekonomski, vi imate vrlo malo moć odlučivanja. I treće, problem centralizacije u stvari. Rekli ste, I treća stvar je dakle slobodno tržište. Dakle, tržišno gospodarstvo, slobodno tržište i slobodno natjecateljsko tržište. Dakle, natjecateljsko tržište koje je najbolji lijek protiv stvaranja, dakle, i onih kompanija sa ogromnim profitom i tako dalje. Dakle, ne represivna politika, porezna politika, fiskalna, već slobodno tržište, natjecateljsko tržište koje će onda rasporediti dobra, najučinkovitije, evo i Sveti Papa Ivan Pavao II. Je rekao da je slobodno tržište ekonomski najučinkovitiji metoda za napraviti raspodjelu dobara u društvu. Evo i za kraj, pred kraj, festival traje 3 dana, koje će još teme biti otvorene? Znači, danas imamo govor o, sada počinje u 7.30 u hotelu Esplanade, imamo govor o tradicijskim vrijednostima, o ideji konzervativizma i tako dalje. Sutra imamo o pitanju ekonomskih sloboda, zašto je to najbolje rješenje za nas. I treći dan govor o, u subotu, govor o pitanjima kulture života. Uh-huh. Što to konkretno znači? Pa imamo visoko profiliranu osobu iz SAD-a, gospođu Lailu Rose,
koja je pro-life aktivist, znači aktivist koja se bavi pitanjima pobačaja. Uh-huh. Ona je osoba koja gostuje na recimo američkim godišnjim kućama kao što je CNN i tako dalje. Da, pozivamo sve da dođe. Hvala vam na gostovanju u studiju 4. Hvala vam.